Evo, lijepi pozdrav svim sudionicima ovog simpozija. Uh, Evo ovako. Počašćena sam što sam dio ove zajedničke potrage za novim mogućnostima u pastoralu i pokušat ću iznijeti ono što sam prepoznala kao dobro, korisno, za što vjerujem da može biti učinkovito i pridonijeti razvoju pastorala osoba s teškoćama u razvoju, što smatram da nužno uključuje pitanje deklerikalizacije pastorala i kateheze. Moja motivacija za bavljenje ovom temom nalazi se u osobnom iskustvu traganja za svojim mjestom u pastoralu, jer sam još od osnovne škole i obzirom na to da su roditelji bili aktivni članovi župne zajednice, a ja se bavila glazbom, osjećala da je moje mjesto u animiranju sveti misa, brizi za liturgijsko pjevanje, vođenje frame i mogu reći da sam osjećala jednu veliku odgovornost. Do te mjere da se ni ljeti ne bi usudila otići negdje nedjeljom, jer tko će onda svirati svetu misu. No, velika je razlika između biti odgovoran kao osoba i osjećati odgovornost prema nečemu od biti nositelj nekog dijela pastorala. Postavlja se pitanje koliko se zaista kod uključivanja laika u pastoralne aktivnosti radi o nakani da zažive službe koji su primili u krštenju ili nastojanju da imamo zajednicu poput one u Solunu, ili se možda radilo o ispunjavanju forme i nakani da netko jednostavno odradi taj dio aktivnosti. Odnosno, radi li se o Božjem izabranju ili se radi o izabranju župnika koji te poziva da obaviš neku aktivnost. Poziv župnika je definitivno dobrodošao, no taj poziv bi trebao biti onako pavlovski, odnosno s ciljem da rezultira životvornim iskustvom vjere. Dakle, nije problem u postojanju hijerarhije, nego da bi se dogodilo to životvorno iskustvo vjere, potreban je odnos koji se temelji na suradništvu, suvođenju, superviziji, kako bi se onda gradio, znači, mozaik u kojem svatko u svom punom kapacitetu se nalazi na svom mjestu i daje baš onoliko svjetla koliko je potrebno da onda cjelokupna slika bude savršena. Također se nisam baš često u svojoj okolini susretala s osobama s poteškoćama u razvoju koji imaju nekakvu aktivnu ulogu i uvijek postoji dojam da je to jednostavno spada na udruge organizacije koje se bave tim. Dakle, možemo reći da se generalno nije dogodilo sazrijevanje svijesti o ulozi osoba s poteškoćama u razvoju na području pastorala. I upravo se tu rađa pitanje osjećaju li ostali članovi zajednice da su i osobe s poteškoćama u razvoju odabrane i još važnije, osjećaju li oni da ih je Bog izabrao. Pastoralno bogoslovlje kao interdisciplinarna znanost nudi stvarno vrijedne smjernice u životu u crkvi i odnosno pastoralu. I jasno je po pitanju traženja nekakvih brzih rješenja koja zaista nisu moguće ako hoćemo pratiti znakove vremena. Zato nam je stvarno potrebno strpljenje, što je izazov, pa tako i razvoj pastorala osoba s poteškoćama u razvoju stvarno veliki izazov za pastoral, ali ne u nekom teškom, opterećujućem smislu, nego više kao prilika za gradnju tog pastorala koji u Hrvatskoj nije dovoljno razvijen i poprilično je prigodan i servisan. I zapravo važno je dobro upoznati ove izazove i ovu stvarnost, i to ne sociološki, nego cjelovito, kako bi stvarno razumjeli potrebe, te specifične potrebe ljudi s poteškoćama u razvoju i odnosu na zahtjeve vremena i na konkretne župne okolnosti. I evo posebno sad ovim izvanrednim situacijama kao što je pandemija koronavirusa. Stvarnost je da u našem pastoralu se još uvijek osjećaju posljedice komunističkog režima, zbog čega se pastoral u Hrvatskoj jako teško otvara laicima. Preveliki je naglasak na pastiru, još uvijek postoji onaj tradicionalni oblik trijamunera koji jednostavno više ne odgovara jer malo mjerodavno stavlja na humanističke znanosti za neku analizu društva, pa na kršćansku prosudbu u smislu vrednovanja istine i onda od svega toga je razdvojen nekako onaj treći stupanj djelovati i to nikako ne odgovara kad se radi o osobama s poteškoćama u razvoju jer je to je moguće jedna neobjektivnost i predrasude i radi se o izuzetno kompleksnoj stvarnosti. I iščitavanjem bogoslovno-pastoralnih promišljanja jasno je da bi se ljudska stvarnost trebala promatrati očima vjere, a ne analitički, dok bi se mjerilo vjere s druge strane trebalo promišljati u životnom okruženju. I to nije moguće bez suradnje pastira i vjernika laika i prepuštanja kontrole pastira, ne u normativnom smislu, ali je potrebno izaći izvan okvira crkvenih prostora, što smatram da odgovara sinodalnom pristupu pastoralu koji je u duhu drugog Vatikanskog koncila i zahtijeva malo drugačiju pastoralnu metodologiju.
Drugi Vatikanski zaista promiče kršćansku zajednicu kao nositeljicu pastoralu u smislu preuzimanja odgovornosti za poslanje crkve prema pozivu i životnom položaju. No iz dokumenata stvarno možemo vidjeti da je potrebno stvoriti preduvjete, kako u fizičkom smislu, tako na razini povjerenja i svijesti, što je zapravo najzahtjevnije i najteže. I ovdje bi iznijela samo neke smjernice koje donose dokumenti u kojima su zajednički brojni dokumenti Drugog Vatikanskog koncila, iz čega možemo iščitati sve što se odnosi na osobe s poteškoćama u razvoju. To su evo smjernice hrvatskih biskupa o pastoralnoj skrbi osoba s invaliditetom, Sacramentum Caritatis, Verbum Domini, Christi Fidelis Laici, Fratelli Tutti, Samaritanus Bonus, Gaudium et Spes, niz tih dokumenata. A ono što je zajedničko u čemu govore je najprije prilagodba prostora, kako bi osobe nesmetano mogli imati pristup crkvenim prostorima. Zatim govore kako je važno voditi ih u zajednički život, ne izdvajati ih nekim zasebnim misama, molitvama i ostalim događanjima, nego ih pretvarati u aktivne odgovorne sudionike. Dokumenti se bave mentalno hendikepiranim osobama za koje smatraju da je važno osigurati im sakramente, jer ih oni primaju vjeri obitelji ili zajednice koje prati. Fratelli Tutti jako lijepo govori o licima patnje i da patnju podnose i oni bolesni, zapostavljeni, isključeni pa je žrtve nepravde i oni trebaju biti obuhvaćeni ovim kategorijama. A ono što iščitavam, vrlo važno, Samaritanus Bonus, koji govori kako je važno ući, zaroniti u tematiku smisla života osoba s poteškoćama, razumjeti težinu samoće, tjeskobe, tjelesne boli, emocionalnih, duhovnih nevolja, kako bi onda mogli izroniti i dati im utjehu i podršku. Tu vidim stvarno važnost da se u formaciji pomagača uključi psihologija, znanje psihologije i psihoterapije. I naravno ono što dokumenti uvijek govore je da je važno jednako dostojanstvo, nediskriminacija i uvijek i najvažnije važnost odnosa, jer Isus se prije svega susreo s osobom, uspostavio odnos povjerenja i tek onda je došlo do stvarno dubljeg zacjeljenja. Po pitanju dobre prakse u radu s osobama s poteškoćama u razvoju ovdje u Hrvatskoj, ja bih istaknula Zagrebačku i Đakovačko-osječku metropoliju. 2003. godine u Đakovu je osnovano biskupijsko povjerenstvo za pastoral osoba s posebnim potrebama njihovih obitelji, a u Varaždinu imamo primjer pastorala osoba s invaliditetom i njihovih obitelji. I ono što možemo izvući iz tih smjernica koje proizlaze iz pastoralne skrbi, govori se znači o trajnom i sustavnom pastoralu, o stvaranju mreže suradnika, o promicanju suradnje sa župnim zajednicama i društvenih ustanova koje se bave ovom tematikom, o podršci i suradnji s crkvenim udrugama, organiziranju biskupijskih susreta. Zatim u Varaždinu se dosta radi na tome da se sakramenti prilagode s obzirom na poteškoće s kojima se osoba suočava, zatim da se prevedu misna slavlja, vjenčanja, različiti crkveni događaj na hrvatski znakovni jezik, što je vrlo važno. Međutim, opet se javlja jedno važno pitanje iz svih tih smjernica. Tko je nositelj pastorala? Na koji način se mogu uključiti osobe s teškoćama i posebnim potrebama? Naravno da će biti u svakom segmentu naglašena skrb zajednice za osobe, no ako je to pastoral osoba s posebnim potrebama ili osoba s invaliditetom, ne bi li trebao biti manji naglasak na oštećenju, a više na pripadnosti pastoralu njima, osobama, u smislu naglaska na njihovu ulogu. Izvan crkvenih prostora imamo brojne primjere pastorala za osobe koje ne mogu biti uključene u redovne pastoralne aktivnosti. Imamo zajednicu Samaritanac, Caritasovu kuću Blaženog Alojzija Stepinca u Brezovici, zajednicu Arka, zajednicu Vjera i svjetlo, lurske volontere, Ljeto s Isusom. A u Splitu je važno spomenuti trud i rad vjeroučitelja u centru Juraj Bonači, zatim u Centru za autizam u Splitu koji se brine da štićenici imaju priliku primiti sakramente. U centru Slava Raška je angažiran vjeroučitelj Jakša Korda. On je učitelj hrvatskog znakovnog jezika i u 7. godini svog života izgubio sluh, što ga nije spriječilo u njegovom vjerničkom i profesionalnom angažmanu. Ja sam ga imala priliku upoznati kao učitelja znakovnog jezika i smatram ga stvarno konkretnim primjerom kao nositelja dijela pastorala. Dakle, i dalje iz svega ovoga što vidite iščitavamo potrebu za sustavnim, trajnim i deklerikaliziranim pastoralom. A ovdje s lijeve strane jako mi se sviđa ovaj simbol, logo pastorala osoba s invaliditetom Varaždinske biskupije koje evo zapravo ujedinjuje sve što je u centru pastorala i kakav bi pastoral trebao biti. Sad dolazim do onoga u čemu stvarno vidim jedan izazov i priliku za pastoral.
Gestalt pedagogija je plod metode i koncepta s područja gestalt filozofije, gestalt terapije te humanističke gestalt psihologije, primijenjenih u jednom odgojnom i obrazovnom procesu. Ono što gestalt nije neka obična nova metodika, didaktika, nego je potpuno drugačiji pristup svijetu i čovjeku. Na način da svaki čovjek, pa tako i osoba s teškoćama u razvoju, teži s jedinstvom tijela, duše i duha, unutar sebe posjeduje sve što je potrebno da ovlada životom. I dr. Albert Hufer odrazi korak dalje i nadograđuje gestalt pedagogiju kršćanskim sadržajima, čime nastaje kršćanska gestalt pedagogija koja je nakon Austrije, Švicarske, Slovenije i Njemačke zaživjela u Hrvatskoj kroz program cjeloživotnog učenja kršćanske gestalt pedagogije u Splitu. Dakle, još uvijek je novo, ali evo počelo je. Vodeći se biblijskom tradicijom Isusovom antropologijom, kršćanska gestalt pedagogija potiče čovjeka na preuzimanje odgovornosti i izgradnju dijaloškog odnosa s drugima, ali i osobnog odnosa s Bogom, koji čovjeka poziva kao suradnika na privatnom i društvenom području. I ovo je neodvojivo od pastorala i sjajan je temelj za konkretno djelovanje u pastoralu, posebno osoba s teškoćama u razvoju njihove obitelji, jer se radi o sustavnom, trajnom i kreativnom pristupu zbog svojih ekspresivnih modaliteta, i omogućava se rad s cijelim spektrom poteškoća i traži se uključivanje i simbioza zajednice velikog broja stručnjaka sa društvenog i vjerskog područja. Iz ovoga možete vidjeti kako su načela gestalt pedagogije stvarno postupna, cjelovita i trajna, znači kreću od međuljudske interakcije, odgovaraju svim zahtjevima teologije tijela, vode računa o trenutačnoj situaciji, društvu, globu, obitelji, evo, koroni. Zatim, načelo osvješćivanja ide osvijestiti potrebe osobe, što mogu iz ove situacije u kojoj se nalazim, na koji način. U središtu je dostojanstvo osobe, njena prava. Polazi se od iskustvenog učenja, ali od onih najranijih iskustava, i ta iskustva se zapravo nadovezuju na integraciju osobnosti i na poticanje daljnjeg osobnog napredovanja, da bi onda osoba postala nositelj i osobno odgovorna. Uvažava se psihosocijalni razvoj osobe, vodi se računa o jedinstvu tijela, duše i duha, ali i osjećaja i mišljenja. Uspostavlja se povjerljiv odnos, prihvatljiv, znači atmosfera povjerenja, svijest da moje samoostvarenje ovisi o mom izboru i odluci. Potiče se solidarnost i kooperativno djelovanje i da su odluke i djelovanje plod unutarnje motivacije. Znači, osobu se usmjerava na sadašnjost, na konkretno da prihvati okolnosti, a da u tom prepozna nove mogućnosti ili tragove transcendencije. Ono što je važno, voditelj u kršćanskoj gestalt pedagogiji nije nekakav formalni organizator, nego je suvoditelj, savjetnik, uzor. Gestalt pristup se vodi primjerima životnih nesavršenih svetopisanskih likova i pedagogijom ljubavi koja nije namijenjena samo vjernicima, nego je univerzalna. Ne izostavlja se uloga obitelji, posebno roditelja. Znači, donosi se brojne doprinosi za bračni par, poput pristupa novom načinu rješavanja sukoba, komuniciranja, i mislim da to može biti prilika za ojačavanje uloge oca u obiteljskoj dinamici u obiteljima gdje se nalaze osobe s poteškoćama u razvoju. I ono možda najvažnije za kraj, to je perspektiva pastoralnog rada s osobama s poteškoćama u razvoju. Ja vidim u kreativnosti, razigranosti, izgradnji odnosa, što hoćeš da ti učinim, koje su tvoje potrebe. Vidim to u integraciji kršćanske gestalt pedagogije u pastoral i katehezu Hrvatske, jer predstavlja novi način poučavanja vjere i kateheze, odgovara metodi pastoralne prosudbe, ima teološki zajamčenu metodologiju, pedagogiju, ima kreativnost koja je djelotvorna gdje riječi nisu dostupne, ima uporište u stvarnosti, ima normativno uporište, ima uporište u radu, integrira načela i iskustvo, uključuje čitavu obitelj i buduće generacije jer otvara mogućnost promjene svijesti i odnosa, što je važno, jako važno. Univerzalnog je pristupa čime se sprečava separatizam koji se kod nas dosta nameće na način da u crkvi vrijede crkvena pravila, u društvu društvena. Zatim, odnos svih u vjerničkoj zajednici je odnos u krugu, što je običajna praksa u gestaltu, gdje su svi jednaki. Zatim, svećenik i dalje ima ulogu autoriteta prema službi, ali ne u smislu društva nejednakih i nekakve javne vlasti.
Zatim perspektivu vidim u ulaganju u obrazovanje, ne samo stručnjaka, kateheta i svećenika, nego i primarne obitelji i osoba i asistenata, kako bi svi oni ojačali, znači kako bi pomagači ojačali vlastite kapacitete, odnos s Bogom i onda stvarno mogli biti Šimun Cirenac, jer oni su doslovni nositelji osobe s poteškoćama, oči, uši, ruke, noge, glas koji se treba čuti u pastoralnim ekonomskim vijećima, ali i medijima, znači tiskovnim uredima, podcastima, debatama, emisijama. Zatim smatram da je važno prepuštanje prostora samim stručnjacima, to uključuje pastoralnu medicinu, pastoralnu psihologiju, uspostavljanje savjetovališta. Udruge se isto tako mogu, udruge s teškoćama u razvoju mogu postati kao oni seoski studenti, kako kaže Papa Ivan 23., na kojima se zajednica može okupljati u vidu malih kućnih crkava, da mi uđemo u njihovu stvarnost, a ne njih prilagoditi našoj stvarnosti, i to ne znači da ćemo se odvojiti od redovitih slavlja i župne zajednice. I kršćanska integrativna gestalt pedagogija, važno je naglasiti, ima obrazovne module. Modul A za obrazovanje gestalt pedagoga, modul B za obrazovanje gestaltističko savjetovanje i pastoral, modul C za vođenje skupina i D za superviziju. I u Hrvatskoj postoji već jedna generacija koja je završila obrazovanje za gestalt pedagogiju i to u procesu B modula i druga generacija koja će to završiti u rujnu ove godine, A modul. I uz cjeloživotno obrazovanje osnovana je i udruga integrativne gestalt pedagogije koja može imati stvarno važnu ulogu integraciju osoba s poteškoćama u razvoju i time se otvaraju brojne druge perspektive kao što je inkluzivno volontiranje. I s obzirom na to da u ovom programu u Splitu konkretno, nadam se da ćemo doći do Zagreba, u programu kršćanske gestalt pedagogije uključen je veliki broj i teologa i kateheta, tako da postoji perspektiva izrade katehetskih sadržaja i materijala za osobe s poteškoćama u razvoju. Iva, oprosti, lako ću moliti za sažetak na kraju. Hvala na pozornost.